smo u našoj školi obilježili dan Svetog Nikole. Nikola je posjetio našu školu, razgovarao s nama, darovao nam neke sitnice, pa čak i zapjevao. A da vam sve detalje ne otkrijem odmah u početku, ostatak saznate u prilogu. Smo mi klasičari obilježili dan Svetog Nikole, zabavili se, a ponešto i naučili. A svim Nikolama i Nikolinama želimo sretan imendan. Naši su se klasičari ovoga puta odlučili okušati, kao što vidite, kuglanju. Ukoliko vas zanima jesu li imali početničke sreće u rušenju čunjeva ili imamo i ozlijeđenih klasičara, pogledajte u ostatku videa. Možete li nam se predstaviti i reći nekoliko riječi o sebi? Evo, ja sam Marijan Salajić, momentalno sam trener u kuglačkom klubu HVIDRA. Prije sam kuglo normalno u šećerani, tam sam vodio 15 godina. Onda sam otišao ovima i sad njih treniram. Mislim da ćemo nešto novo naučiti i bit će zabavno. Što za vas predstavlja kuglanje? Kuglanje za mene smatra se, sve bi dao za kuglanje što se kaže. Zahtjevan je sport,
ali ko jednom počne kuglati i zavoli, onda stvarno se s tim dugo, dugo bavi i u starosti. Prvo me se dojmio ovaj dolazak današnji ovdje u Kuglanu i iznimno mi je drago što ćemo zapravo sad svaki drugi tjedan dolaziti ovdje, zato što dobro dođe promjena kad se maknete iz školska četiri zida, malo opuštenja i pogotovo sad kad su mladi više sa kompjuterom i više u sljedećem položaju, uvijek dobro dođe malo rekreacije. Pa bilo mi je baš super, jako smo se zabavili, osjetio se natjecateljski duh i eto vjerujemo da ćemo idući put biti još bolje. Moji dojmovi su jako dobri. Zapravo isprva nisam znala što nas čeka, ali sad kad sam vidjela, dobila sam želju da idem malo češće na kuglanje. Za kraj ove naše male klasičarske avanture želimo se zahvaliti sportskoj udruzi Twin i njezinom predstavniku gospodinu Mariju Oštriću te njegovim suradnicima i našem osnivaču Požeškoj biskupiji koja nam je omogućila ovo malo sportsko zabavno iskustvo. Lijep pozdrav od klasičara! Kao i svakog početka školske godine, mjesec studeni za naše učenike rezerviran je za sajam Interliber. 16. studenog mi klasičari zaputili smo se putem dobro poznatog nam Zagreba. Prva destinacija bila nam je Tehnički muzej s planetarijem. U planetariju upoznali smo se s imenima zvježdja i planeta te uživali u predivnoj simulaciji noćnog neba. Unutar Tehničkog muzeja susreli smo se s pozamašnom zbirkom izuma slavnog našeg Nikole Tesle, koje su neki od nas isprobali. Kao šećer na kraju, spustili smo se u rudnik 6 metara pod zemljom, gdje smo se mogli staviti u cipele rudara i hodati mračnim hodnicima rudnika. Nakon Tehničkog muzeja, maturanti su se zaputili na Hrvatsko katoličko sveučilište u potragu za novim usmjerenjima koje će možda upisati sljedeće godine. Susreli su se s domaćinima s odjela sestrinstva, psihologije, sociologije, povijesti i komunikologije te su imali priliku sudjelovati u nekoliko pokusa u laboratoriju za psihologijska istraživanja. Ispunjeni novim znanjima i puni dojmova, oprostili su se za HKS-om i uputili u najdraži dio izleta, Arena Centar, kako bi zajedno s ostalim klasičarima pogledali kino projekciju filma Zvijezda je rođena. Nakon nekoliko sati filma, prepuni emocija i katarzičnih osjećaja, svoje slobodno vrijeme
mogli su iskoristiti za shopping ili hranu. U svakom slučaju, za punjenje baterija. Kao šlag na tortu, posljednja stanica bio je sajam knjiga Interliber. Maturantima je posebno bilo zanimljivo tražiti novu građu kako bi se što bolje pripremili za maturu, ali i ostali učenici mogli su uživati u najvećoj količini pisane riječi. Poučeni novim iskustvima, uputili smo se putem naših domova. Svakim novim izletom u zajedništvu iznova rastemo. Tako je to bio i s ovim. Klasično, neklasičnim izletom.